I svima i dobrodošli u moj novi video na mom kanalu. Ljudi, kao što vidite po naslovu videa, danas pričam zašto nisam snimao daily upload i da li ću uopšte i nastaviti da snimam. Pa možemo da krenemo u klip. <mim> Evo ga, napokon klip, nakon dve sedmice. Elem, zašto nisam snimao daily upload? Kao što većina vas zna, prošle sedmice sam u ponedjeljak objavio jedan klip i rekao sam da će već naredni dan izaći novi klip. Ali klip nije izašao dve sedmice, zašto? Jednostavno imao sam neke privatne poslove i Morao sam da učim također za školu, jer dan ove semice sam krenuo u školu, tako da jedne semicu idem u školu, drugu ne idem. Elem, sada da li ću snimati u budućnosti, odgovor je da hoću. Već u ponedjeljak možete očekivati jedan Naruto anime klip, a u petak neki drugi anime. I da, još nešto, ako želite dovolite klip sa mnom... E, javite mi se na Instagramu at i ako želite doraditi klip za vaš kanal ili za moj, meni je baš sve jedno. I da, još nešto želio bih da podijelite moj kanal ljudima koji vole gledati anime, jer dosta ljudi koji vole anime ne znaju za moj YouTube kanal, a verujte, to bi mi mnogo značilo. I da, to bi bilo to. Če vam se video ostavi, da like, share, subscribe, a mi se vidimo v nekom novem videu. Ciao!